Dame i gospodo, uputila sam DORH-u dopunu kaznene prijave koju sam podnijela 12. srpnja ove godine protiv predsjednika vlade Andreja Plenkovića i vlasnika PPD-a ENNA grupe Pavla Vujnovca. Štetno djelovanje Plenkovića i njegove vlade teško se može nazvati običnom korupcijom, jer ovakav način razaranja državne imovine te pljačke poreznih sredstava nije zabilježen već dugo vremena na europskom tlu. Ovo je korupcija u stilu ruskih oligarha za vrijeme Borisa Jelcina 90. godina prošlog stoljeća. Plenkovićeve odluke, kao što su afera HEP plin te slučaj Petrokemije, koji jest predmet ove moje dopune kaznene prijave, dokazuju da je Plenković izgubio svaku mjeru. I postavlja se opravdano pitanje, upravlja li Hrvatskom vlada Andreja Plenkovića ili Pavao Vujnovac i PPD? Dok su cijene osnovnih potrepština u Hrvatskoj izvan svakog razuma i razmjera s prihodima hrvatskih građana, Plenković omogućuje Vujnovčevom sustavu stotine milijuna protupravne, nezaslužene i nepripadajuće zarade, a na teret poreznih obveznika. Vlada i Plenković su cjelokupni državni aparat angažirali kako bi Vujnovčev PPD ostvarivao dobit, a porezni obveznici trpjeli štetu. Plenković blokira DORH, blokira policiju, blokira SOU, sve s ciljem da PPD i Vujnovac gramzljivo zarađuju, što automatski znači i ima za posljedicu razaranje tržišta, slabe gospodarske aktivnosti te raseljavanje naših građana. Činjenice koje ću navesti u uređenim državama nisu optužbe, već su obveze državnim tijelima da trenutačno djeluju kako bi spriječile pljačku i štetu državi. Takvo djelovanje državnog odvjetništva vidimo primjerice ovih dana u Austriji. A upravo nedjelovanje hrvatskog odvjetništva jest temeljni problem današnje Hrvatske. Ovdje napominjem da to nije ni normalno, ni nepromjenjivo stanje. Laži i manipulacije od strane vladajuće nomenklature i medija da se hrvatski građani moraju pomiriti s nepravdom i korupcijom, austrijski slučaj demantira. Dakle, Plenkovićeva vlada je 2018. godine što otpisima, što izravnim ulaganjima države i državnih tvrtki u Petrokemiju uložila 600 milijuna kuna, a INA i PPD su uložile samo 300 milijuna, ali su postali 54%-tni vlasnici Petrokemije. Ovu logiku i matematiku ne razumije nitko u civiliziranim društvima. Ovu logiku razumiju samo Plenković i Vujnovac. Jer ovo je klasično nanošenje štete poreznim obveznicima. To jest, ovo se u uređenim državama zove lopovluk. Osim većinskog vlasništva, Plenković je INA-i i PPD-u osigurao niz drugih beneficija. I to na štetu države kao suvlasnika Petrokemije. Sami pak gubici koje je Petrokemija generirala po vrlo ozbiljnim indicijama imaju svoj uzročnik upravo u PPD-u i INA-i. Uzročnik poslovnih problema bile su previsoke cijene plina koji su PPD i INA prodavali Petrokemiji. Ove tvrdnje je država bila obvezna rasvijetliti, što nije učinila. To u naravi znači namjerno nanošenje štete poreznim obveznicima, te se može slobodno zaključiti da je Petrokemija INA-i i PPD-u poklonjena. INA i PPD postavljaju direktora. Taj direktor obustavi proizvodnju plina zbog visine cijene plina u 2022. godini, te potpiše sporazume s INA-om i PPD-om, koje su ga inače i postavile, da im plaća kaznene penale ako ne bude kupovao plin. U prijevodu, INA i PPD ne isporuče plin i same sebi odobre prihod kroz kaznene penale. Kako se ovakvi poslovi zovu u Europi? Oni se zovu lopovluk. Plenkovićeva vlada ponaša se kao pisarnica PPD-a, a ne vlada. Ovu tvrdnju dokazuje činjenica da je u nadzorni odbor u ime državnog vlasništva u Petrokemiji Plenković postavio svoga savjetnika Tomislava Pokaza, inače brata svoga kuma, veleposlanika Igora Pokaza. Ovo se u uređenim državama zove nepotizam. Plenkovićeva vlada dala je suglasnost da INA i PPD prodaju svoje udjele kojim je prethodno poklonila, i to na način kako bi PPD i dalje prodavao plin novom turskom vlasniku. Čin suglasnosti Plenkovićeve vlade da INA i PPD prodaju Petrokemijine udjele jest izuzetno sumnjiv čin, jer te dvije tvrtke uopće nisu izvršile svoje obveze koje su kao novi vlasnici bile obvezne izvršiti.
Dakle, INA i PPD su dobili većinsko vlasništvo, a uložili su upola manji iznos od države, a država uopće nije inzistirala da PPD i INA izvrše svoje vlasničke obveze, već im je na štetu poreznih obveznika odobrila daljnu prodaju. Hrvatska javnost nije dobila na uvid ugovor o prodaji Petrokemijinih udjela turskom kupcu. Hrvatskoj javnosti nisu predočene činjenice što su to PPD i INA izvršili iz svojih ugovornih obveza. Sve ove radnje događaju se pod izravnom zaštitom Plenkovića putem njegovog osobnog savjetnika Tomislava Pokaza. Vlada Andreja Plenkovića u slučaju Petrokemije, u slučaju Dalekovoda, u slučaju HEP-a, u slučaju INE te u slučaju Forte Nove djeluje kao produžena ruka Pavla Vujnovca i PPD-a. U svim ovim slučajevima izravno se nanosi šteta hrvatskom proračunu, to jest poreznim obveznicima, a sve s ciljem monopolskog statusa Vujnovca i njegovog sustava, koji za izravnu posljedicu ima razaranje hrvatskog gospodarstva, a to je pak uzročnik raseljavanja hrvatskih građana. Vujnovac i ta Vujnovčeva struktura otvoreno krše zakone. Uzmimo samo slučaj Konzuma i transakciju s trgovačkim centrom u Zagrebu, koji su prodali za trostruko nižu cijenu svome poslovnome partneru. Ili izbacivanje međimurskog krumpira iz Konzuma, kako bi uvozeći krumpir iz Nizozemske i Francuske ostvarivali veću dobit. Ti ljudi nemaju ni srama, ni pristojnosti, ni morala u svojim pljačkaškim pohodima. A sve to čine uz pasivno promatranje državnih institucija, koje su blokirane od Andreja Plenkovića i njegovih struktura. Dame i gospodo, bivši austrijski kancelar Sebastian Kurz optužen je od strane tamošnjeg državnog odvjetništva zbog iznošenja lažnih podataka pred parlamentom, jer je skrivao pogodovanje pojedinim gospodarskim subjektima, čime je nanosio i nanio štetu austrijskom državnom proračunu. Protiv bivšeg kancelara vodi se još jedna istraga, i to zbog plaćanja lažnih anketa i podmićivanja medija da objavljuju te lažne ankete, i to sve proračunskim novcima. U odnosu na divljačku korupciju koju provodi Andrej Plenković, a koju sam malo čas opisala, ovaj austrijski slučaj djeluje neznatno, gotovo da nije ni spomena vrijedan. Ovo što sam iznijela o Plenkoviću i Vujnovcu jest po europskim pravnim standardima nalog za uhićenje, a ne optužba ili kritika, jer ovdje je sve jasno. Mi svjedočimo otvorenim kršenjima zakona, i to od strane predsjednika vlade Plenkovića, koji svjesno i ciljano omogućuje pljačku poreznih sredstava. Država ubire poreze od medicinske sestre ili zaposlenika trgovačkih lanaca, kako bi punila džepove Vujnovcu ili mađarskome molu. Ukoliko netko tvrdi suprotno i osporava moje argumente, pozivam ga pred nacionalno ili međunarodno povjerenstvo gdje ćemo transparentno suočiti svatko svoje argumente te utvrditi istinu. Hrvatska je suočena s institucionalnom korupcijom koja uzrokuje dramatičan pad standarda hrvatskih građana. Uzmimo primjerice Vujnovčevu protupravnu dominaciju nad Konzumom, koja je izravni uzročnik previsokih cijena voća i povrća u Hrvatskoj. Jer, kao što je poznato, Vujnovac ima i tvrtku za trgovanje voćem i povrćem, ENNA, putem koje, zlorabljujući svoju poziciju u Konzumu, nameće previsoke cijene, koje onda i drugi trgovački lanci u Hrvatskoj prihvaćaju. Institucije, kao što su DORH, Državni inspektorat ili Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, ne čine ništa kako bi spriječile zlouporabe, a zakonski su dužne spriječavati i korupciju i zlouporabu tržišta i monopolsko kartelsko udruživanje. Svi u Hrvatskoj trebaju biti svjesni da ovo blokiranje rada državnih tijela stvara tržišni kaos, stvara monopol, razara zdravo poduzetništvo i razara zdravu konkurenciju, a sve to kako bi uska skupina privilegiranih, kao što je Vujnovac, ostvarivala nezasluženu i protuzakonitu dobit. Navedene zlouporabe stvaraju siromaštvo većini stanovništva, jer svaki monopol uvijek i svugdje koristi monopolistu, a nanosi štetu većini stanovništva. Austrijanci, Rumunji ili Česi nisu glupi zato što njihove institucije rade svoj posao. Dakle, te se države razvijaju
Jer poštivanje zakona znači tržišni red i znači blagostanje za građane. Plenković i Zlata Hrvoj Šipek, ali i svi politički činitelji na sceni koji šute o zlouporabama i korupciji, stvaraju tržišni nered i zakonsku nejednakost, što je pak glavni uzročnik svih nepravdi koje hrvatski građani doživljavaju. Zato poručujem Zlati Hrvoj Šipek i vodstvu DORH-a da je njihovo postupanje protuzakonito. Dakle, skrivanje korupcije predsjednika vlade jest njihovo osobno kazneno djelo. Njihovo osobno počinjenje kaznenog djela. Neka izvole izguglati slučaj austrijskog kancelara i što državno odvjetništvo treba činiti, a što oni ne čine. I neka budu svjesni da će zbog tog nečinjenja itekako odgovarati. Čvrsto vjerujem u pobjedu pravednosti i uspostavu vladavine prava u Hrvatskoj, jer mi Hrvati nismo drugorazredna nacija i narod u Europi. I imamo pravo, ponavljam, mi imamo pravo živjeti u državi u kojoj su svi građani jednaki pred zakonom i tu, dame i gospodo, nema kompromisa. Neću prestati govoriti o korupciji, neću prestati govoriti o nepravdi, uspostavi vladavine prava, dok državu ne dovedemo u red. A nažalost, vladajuće nomenklature, hrvatski građani mi masovno daju potporu, jer jednostavno više ne žele trpjeti nepravdu ove nesposobne i nemoralne vladajuće strukture.